Tvrtka Formasana se izuzetno raduje rastu blogosfere u Hrvatskoj i zapravo smatramo da su nam blogerice odlična publika koja će potvrditi ono što mi sami mislimo i govorimo o svojim proizvodima, koji su učinkoviti, sigurni za korištenje, imaju super teksture i mirise i želimo da blogerice koje se percipiraju kao jedan autentičan izvor podataka i informacija budu u prilici doći do nas, do naših proizvoda i proširiti dobru riječ o nama dalje svojim fanovima, korisnicima, čitateljima. Danas smo predstavljali dva brenda, Fito i Lijerak. Oba brenda su članovi Alois grupe i za svakog smo odabrali proizvod za koji vjerujemo da je sad trenutno interesantan i aktualan. Fitokeratin od Fita, jedan sprej za zaštitu kose od topline, sušila, pegle, figara, toplih uvijača i slično. Izuzetno interesantan zato što sadrži jedan sastojak koji je ekstrakt gljive, kineske gljive, koji zapravo poboljšava djelotvornost tog proizvoda kako raste temperatura. Od Lijeraka smo odabrali jedan proizvod koji će biti vrlo aktualan za mjesec, dva, kad krene toplo vrijeme, kad se počnemo razmišljati o svemu što smo radili tijekom zime, kad krene panika oko celulita i masnih naslaga, donosimo jedan novi proizvod, Body Slim Nui, koji ima jedno intenzivno drenažno djelovanje i mislim da će biti jako interesantan svim ženama koje će se zapitati oko kraćih suknji i izgleda svoga tijela.